Znate li što je to driftanje, šrekanje, vožnja po boku? Sad vam je vjerovatno jasno i vjerovatno ste to već probali namjerno ili ne. No, ovi momci to uvijek rade namjerno i pravi su majstori u tom. Najbrže rastuća grana autosporta posljednjih godina prezentirana je ovog mjeseca na stazi u Mičevcu pod imenom Prvi hrvatski Drift Day. Josip Žagar, ili kako ga njegovi prijatelji zovu Zaks, okupio je 15-ak zaljubljenika koji su iskazali svoje umijeće u driftanju. No što je zapravo drift i kako je nastao? Drift je najbrže rastuća grana motosporta u svijetu trenutno. Nastao je u Japanu 70. godina. Radi se o tome da se zavet prolazi kontroliranim proklizanjem kotača zadnjih, dakle po boku, što bi se reklo. Driftanje je iznimno težak način vožnje koji zahtjeva visoku razinu umijeća upravljanja vozilom, što ga čini iznimno zabavnim za gledatelje. Na stazi smo mogli vidjeti različite vrste automobila od Ford Sierre do nabrijanog Nissana od 300 konja, no to ne znači da su vozači bržih automobila u prednosti, jer drift, za razliku od drugih motosportova, zahtjeva umijeće vožnje vozača, a ne kakav auto imaš. Dakle, da se navežemo to, neki osnovni parametri su da auto ima zadnji pogon i da po mogućnosti ima blokadu diferencijala, iza takozvanu šperu kod nas. Dakle, to su dva osnovna uvjeta, a poslije sve dalje nadogradnje na to i vozačko umijeće. osim u Japanu gdje je i nastao, drift je i u Americi postao iznimno popularan, te je u samo 2 godine postao zanimljiviji od NASCAR-a. Krovna organizacija driftanja u svijetu je D1 Corporation iz Japana. To su naravno Japanci. Oni su odlučili prije 3 godine doći u Ameriku na jedan autodrom gdje se vozi NASCAR koji se zove Irwindale. I tamo su držali prvi taj drift day u Americi. Naravno, Amerikanci kakvi jesu, njima se to jako svidjelo, zanimljivo, snažni automobili, dim, spaljena guma, velike brzine i od tada svakim danom sve popularniji i popularniji. Možda ne bi bilo loše napomenuti da je ove godine prvi put jedan nejapanski vozač pobjedio u drift natjecanju, što je bio određeni presedan. Koliko je stvarno užitak driftati, no istovremeno i vrlo zahtjevno, na kraju se uvjerio i naš snimatelj. Probajte i vi, vjerujemo da nećete požaliti.